U prethodnim video uputama mogli ste vidjeti kako koristiti EduPage u nastavi, a sad ćemo vam pokazati kako napraviti ispit unutar EduPage-a, te kako ga podijeliti učenicima. Također pokazat ćemo i kako analizirati ispit. Pa krenimo! S naslovne strane odabrat ćemo Start. Zatim, pod Popular Actions, sekciju Homework, Exams and Tests i odabrati ikonu Plan an Exam Event. Otvorio se novi prozor iz kojeg ćemo odabrati naziv tečaja za koji ćemo izraditi ispit. U ovom primjeru to je četvrti test, politika i gospodarstvo. Otvorila nam se stranica za uređivanje novog ispita, što je vidljivo u gornjem lijevom kutu stranice, New Exam. Kako se ovom uređivaču možemo jednostavno prebaciti na različite vrste materijala, obratite posebnu pozornost je li nam označena kartica ispit. Za potrebe ovih videouputa dodat ćemo naziv materijala Prva provjera znanja. Ako u našem tečaju postoje već ranije dodani materijali koje smo dodali u planove, a želimo ih iskoristiti u ovom ispitu, odabrat ćemo karticu Search Cards koja nas vodi na Plans and Preparations. Odabirom teme Class Plan na lijevo možemo odabrati sadržaj koji želimo uvrstiti u naš novi ispit. Možemo i dodati nova pitanja u naš ispit, no prije njihove izrade obratit ćemo pozornost na nekoliko općih postavki ispita. U dijelu pod nazivom Assign to Who određujemo kome dodjeljujemo ispit. Zelena kvačica treba biti pokraj naziva tečaja kojeg smo odabrali na početku uputa. Ispod naziva tečaja, odnosno razreda, nalazi se broj učenika kojima je dodijeljen ispit. U našem slučaju to je cijeli razred, odnosno 3 od 3. Želimo li ispit podijeliti samo određenim učenicima unutar razreda, to ćemo učiniti odabirom broja učenika i zatim je potrebno označiti samo one učenike kojima dodjeljujemo ispit. U ovom koraku također možemo isti ispit dodijeliti ostalim tečajima. Odabirom padajuće strelice otvara nam se popis svih naših tečaja, te s popisa odabiremo željeni tečaj. Sljedeći korak je uređivanje detalja ispita, Details of the Exam Event. Nastavnik može dodati datum ispita, recimo sljedeći tjedan, a odabirom kalendara imamo uvid u sve zadaće, ispite, projekte i ostalo zadano u tom razredu. Na taj način možemo uskladiti naš ispit s već unesenim obavezama učenika. Osim datuma, nastavnik može dodati i vrijeme pisanja ispita, a može zabrati i oznaku ispita. Veliki ispit, ispit, mali ispit, usmeni ispit, izvješće, ispitivanje. Slijedi nam postavka Love to play online. Kako nemamo dodanih pitanja u ispitu, ovdje ćemo ih dodati odabirom gumba Add Cards koji nas je prebacio s kartice Dodijeli na karticu Current Material. Ovdje ćemo odabrati gumb Create New Cards. Pred nama je sad prozor s predlošcima materijala. Mi ćemo, za potrebe ovih video uputa, proći kroz nekoliko kategorija pitanja. Odabirom predloška ABCD pitanja otvorila se nova stranica s uređivačem pitanja koji je isti i u ostalim kategorijama pitanja. U središnjem dijelu uređivača nalaze nam se pitanja, a s desne strane su nam postavke i layouts, raspored. Unijet ćemo tekst pitanja. U traci iznad otvorile su nam se dodatne mogućnosti uređivanja, kao što su veličina fonta, stil fonta, sjenčanje, boja teksta, poravnanje teksta, brojčana lista, obična lista, veza, blok citat, code block, superscript i subscript. U postavkama na desno možemo tekstu dodati prilog ili sliku, postaviti karticu, nevidljivu za studente ili vidljivu, dodati ključne riječi, dodijeliti standarde, dodati ovu karticu u pripremu i ostalo. U rasporedu na desno možemo promijeniti tip pitanja. Unesimo jedno ABCD pitanje, po želji, te označimo koji je odgovor točan. Prelaskom po pitanju pojavljuje nam se mogućnost dodavanja priloga ili označavanja odgovora točno. Inače će biti označen naš prvi odgovor kao točan. Novo pitanje dodajemo odabirom poveznice plus Add Card ispod postojećeg pitanja ili iznad u središnjoj traci. Odabrat ćemo novi tip pitanja. Kod Typing Choose kategorije pitanja unosimo pitanje na koje učenik mora upisati svoj odgovor.
Kako bismo omogućili učeniku da unese svoj odgovor, odabrat ćemo plus koji se nalazi na sredini žutog pravokutnika kad upisujemo tekst pitanja. Od ponuđenog odabrat ćemo type in. Želimo li da EduPage automatski ocijeni pitanje, unijet ćemo i točan odgovor. Sljedeći tip pitanja je sorting. Unesemo tekst pitanja i učenik onda mora posložiti odgovore po pravilnom redoslijedu. Moramo voditi računa da unesemo pravilan raspored odgovora. U postavkama na desno vidimo kako su nam se pojavile nove opcije, opcije prikaza, display mode, vizualna povratna informacija i tip evaluacije, koja nam je zapravo i najbitniji jer utječe na bodove. Pa tako imamo i opciju gdje svi odgovori moraju biti pravilno raspoređeni i određeni postotak prema pravilno složenima. Sljedećih nekoliko kategorija ćemo ukratko opisati. U kategoriji Positions Map dodajemo sliku na koju učenici moraju točno odgovoriti. Pod Categories Groups učenici moraju organizirati svoje odgovore u određene kategorije. Connect Pair učenici slažu parove ponuđene odgovore i pitanja, te Select Correct Tile gdje učenici moraju odabrati točan odgovor. U Open Question kategoriji učenici mogu učitati svoj dokument. Ovaj tip pitanja se ne može automatski ocijeniti, već naknadno u pregledu rezultata učenika. Kad smo završili, odabrat ćemo gumb Spremi promjene i zatim Izvršen. Nastavit ćemo dalje s postavljanjem ispita odabirom kartice Dodijeli. Vidimo kako su nam se ispod Allow to play online pojavile dvije opcije: No, do not publish to students i Yes, publish to students for online viewing. Naravno, mi ćemo odabrati upravo ovu opciju. Njenim odabirom otvorile su nam se dodatne mogućnosti. Možemo urediti točno vrijeme od kad do kad učenici mogu završiti ispit, te možemo ograničiti vrijeme trajanja ispita, ali i broj pokušaja. Također, možemo pitanja i odgovore prikazati slučajnim redoslijedom. Osim toga, možemo i odrediti što od rezultata prikazati učenicima i roditeljima, točne odgovore poslije svakog pitanja ili nakon završetka testa. Ostaje nam još evaluation how the material will be graded, odnosno kako želimo postaviti ocjenjivanje ispita. Odabirom plavog gumba Configure Assignment otvara nam se novi prozor u kojem unosimo parametre za ocjenjivanje ispita, odnosno materijala. Ispit možemo pregledati putem kartice Preview, a dodavati nova pitanja možemo putem kartice Current Material. Na lijevoj strani nalaze se opcije za slučajni raspored pitanja i odgovora unutar ispita. Postojeća pitanja možemo uređivati odabirom gumba Olovka. Kad smo gotovi s uređivanjem, odabiremo gumb Plave diskete i zatim gumb Crvene diskete Izvršeno, nakon čega će ispit biti dostupan učenicima za rješavanje, ali samo u vremenu kojem smo zadali. Ako je to, na primjer, sljedeći utorak u vremenu od 10.45 do 11.30, ispitu neće moći pristupiti prije ili poslije tog vremena. Sustav nas je preusmjerio na stranicu rezultata. Tu možemo pregledati odgovore učenika, ali i popraviti ispit, ako smo negdje u prethodnom koraku pogriješili. Za pregled odgovora svih učenika odabiremo karticu Answers. Prikazuje nam se tablica s popisom svih učenika i njihovim točnim ili netočnim odgovorima, prosjekom bodova i ostalo. Ovdje možemo izbrisati pokušaj pisanja, ako ih je bilo više, i dodati oznaku ispit. Preporuka je odabrati oznaku OK ili Evaluated. Ako je bilo pitanja otvorenog tipa, tu ih možemo ocijeniti. Za detaljan pregled po pojedinačnom učeniku odabiremo Answers by Students. U središnjem dijelu nalazi se ispit učenika. U zaglavlju vidimo broj pokušaja, kad je učenik riješio ispit, broj bodova i postotak riješenosti ispita. Ovdje također možemo i označiti ispit Evaluated ili jednu od ponuđenih oznaka. Ako to želimo, možemo i urediti postavke ocjenjivanja, Grade. Ispod zaglavlja nalazi nam se ispit s riješenim pitanjima. Odabirom pojedinog pitanja otvara se mali prozor u kojem možemo uređivati učenikov odgovor, maksimalni broj bodova za to pitanje, ostvareni broj bodova pitanja, ali i poslati komentar učeniku. Ova mogućnost je izuzetno korisna kod pitanja s nadopunjavanjem ili unosom teksta.
Na desnoj strani nalazi se popis svih učenika, a odabirom pojedinog učenika možemo pregledati njegov ispit. Ostala su nam još tri gumba na samom dnu stranice, spremi promjene, publish to gradebook ili send comments. Time smo došli do kraja ovih video uputa u kojima smo vam pobliže pokazali kako zadati ispit putem EduPage-a i kako analizirati dobivene rezultate. Sretan i uspješan rad u EduPage-u!